pozdrav. Preporučiti knjigu je uvijek nezahvalno, jer preporuka nosi neku dozu odgovornosti. Međutim, postoje knjige koje su važnije od razine preporuke. Postoje knjige koje zapravo svako treba čitati ili saznati što se u njima nalazi, pa birajući neku od takvih knjiga koju bi preporučio, snimio na poziv knjižnice Božidar Adžija, izabrao sam ovu knjigu, Igor Rudan, Zao zrak. Razmišljanja o zdravlju i bolesti u 21. stoljeću. Riječ je o fantastičnoj knjizi koja progovara o mnogo važnih dosega znanosti u 21. stoljeću, posebno na području borbe protiv bolesti, tog je univerzalnog neprijatelja civilizacije. Međutim, knjiga je to koja govori puno više koja govori uz medicinu, govori o mnogim drugim stvarima, o načinu kako društvo funkcionira. Tu su prezanimljive priče o načinima kako je do nekih znanstvenih medicinskih spoznaja došlo, a onda kako nekad te spoznaje nisu bile prihvaćene u društvu, jer je društvo bilo kalibrirano ili namješteno da funkcionira na drugi način, posebno recimo farmaceutska industrija. Tu su i druge stvari, neke važne medicinske spoznaje koje su se dogodile u kriva vremena, na primjer u Kini u doba kulturne revolucije i posljedice svega toga. Niz priča koje gospodin Rudan prvenstveno iznosi u svrhu populariziranja znanosti i stvari o kojima zapravo nikad ne znamo dovoljno. Liječnici i znanstvenici opisani u pričama ove knjige su ono nekakvi pravi društveni heroji koje zapravo niti ne poznajemo, a slavimo često nekakve fiktivne likove ili individualne, ne znam, sportske dosege ljudi, a da zapravo pravi heroji nekad ostaju skriveni iza očiju javnosti, pa ova knjiga ispravlja, ovaj slične knjige ispravljaju tu taj dug. Dakle, moja tvrda preporuka, Igor Rudan, Zao zrak, jedna od najdivnijih publicističkih knjiga, evo, posljednjih godina.